meso hrvatskih farmi, dokazana kvaliteta, hrvatska junetina, zaštićena oznaka izvornosti i zemljopisnog podrijetla. Sve su to oznake kojima domaći proizvođači mesa mogu obilježiti svoje proizvode. Međutim, broj proizvođača u sustavima kvalitete je zanemariv. Što koči domaće poljoprivrednike da označavaju svoje proizvode te kako bolje zaštititi domaće meso, saznali smo na online konferenciji Agrokluba. Vjeruju li potrošači oznakama na pakiranju koje redom poručuju da je to domaći proizvod, pitali smo Borisa Maleševića, dizajnera i autora oznaka Hrana hrvatskih farmi. Građani Hrvatske ne vjeruju hrvatskoj državi. Dakle, to smo vidjeli u cijepljenju i ne vjeruju u znanost, ne vjeruju u cjepivo, vjeruju u neke lažne vijesti i tako dalje. Ja sam imao tu nesreću ili sreću da sam radio slogan sa cijepljenje, misli na druge cijepise, i kojemu ljudi ne vjeruju. Zato što misle da treba misliti sprvo na sebe. Dok se ne bude vjerovao institucijama države za koje su se borili ljudi, dakle, vi možete imati super dizajnirano, možete se ono tri puta na dan kleti da je to stvarno tako. A što treba učiniti da ljudi počnu vjerovati u domaći proizvod? Za početak bi bilo dovoljno da je meso iz Hrvatske i da je to označeno, a ljudi će se uvjeriti da je to meso iz Hrvatske kvalitetno. Koji proizvod može nositi oznaku Hrvatski i što točno mora pisati na ambalaži, pitali smo regulatore. Dakle, u Hrvatskoj postoji obvezni sustav označavanja goveđeg, svinjskog, mesa, peradi, mesa, ovaca i koza koji smo preuzeli kao članica EU. Tu nema zabune, to je stvar koja je obvezna. Dakle, na svakom komadu govedine mora pisati zemlja rođenja, zemlja uzgoja i zemlja klanja. Kad ćemo reći da je meso iz Hrvatske, onda sve tri faze moraju biti i rođenje, i uzgoj, i klanje u Hrvatskoj, da bi mogli reći da je to hrvatsko meso. Ako se navodi zemlja podrijetla na hrani, na proizvodu, a glavni sastojak nije isti kao zemlja podrijetla, mora se istaknuti i podrijetlo glavnog sastojka. Tako da s te strane su potrošači još duplo zaštićeni. No jesu li kupci zaista zaštićeni? Ne slaže se predsjednik krovne udruge svinjogojaca, koji je i sam obišao trgovine u potrazi za domaćim mesom. U trgovačkom lancu u koji sam obišao, naišao sam na primjer da se krši odredba u informiranju potrošača. U takvom jednom neredu, naši potrošači više ne znaju šta kupuju, ne znaju kakav proizvod kupuju, čak s obzirom na samo podrijetlo, a kamoli i kasnije na samu kvalitetu tog proizvoda. I onda se naravno okrenu po pitanju samo cijene i kupujemo po cijeni koja u Hrvatskoj po cijeni ne dam. Tako u domaćim trgovinama imamo vrlo jeftino uvozno meso koje zbog niske cijene lako nađe put do potrošača. No mogu li kupci uopće birati između domaćeg i uvoznog mesa? Nažalost, većina kupaca u EU nema mogućnost birati između mesa iz vlastite zemlje i drugih zemalja. Dakle, kroz različite sustave unutrašnje uređenja tržišta, većina zemalja na neki način je ipak uspjela zatvoriti svoja tržišta, ne u potpunosti, promet je otvoren, ali uz veliki broj uvjeta koji se mora ispuniti da bi se uopće došlo sa mesom u Njemačku iz primjerice Španjolske, koja je drugi najveći proizvođač mesa u Europi i obrnuto. Neće njemačko meso završiti samo tako u Španjolskoj, jer postoji prva obveza ugovaranja proizvodnje i tek nakon što se otkupi sve meso iz Njemačke, onda može ući u Njemačku meso iz drugih zemalja. Francuska i Finska donijele su dodatnu obavezu označavanja podrijetla hrane za cateringe i hotele. To treba učiniti i u Hrvatskoj, koja ovisi o turizmu, kaže Solić. Njegovo mišljenje dijeli i dugogodišnji tovljač junadi, koji smatra da meso treba označiti jasno kao automobil registarskom pločicom. Mi u Hrvatskoj imamo proizvodnju, da tu proizvodnju obavljamo u manirima dobrih gospodara, da se kontrolira od naših institucija svakodnevno i da je velika šteta da to nije na adekvatan način označeno tim našim dobrovoljnim oznakama i očekujemo od svih institucija koje su involvirane u tu problematiku da nam pomognu, da svaki naš potrošač pomognu nama proizvođačima, a i potrošačima da mogu odabrati da li kupuju hrvatsko ili kupuju uvozno.